Lijepi vam pozdrav, dragi naši gledatelji iz studija Vinkovačke televizije. Vrijeme je za emisiju Tu oko nas. U 45 minuta donosimo vam zanimljive priče, ali i teme i naravno svakako savjet. Ostanite s nama. Najstarije tamburaško društvo u Republici Hrvatskoj, tono slavonsko tamburaško društvo Pajo Kolarić, priprema svečani koncert pod nazivom Spajom kroz prošlost. A više o ovome svečanom koncertu, ali naravno i o radu tamburaškog društva, govori nam dopredsjednik slavonskog tamburaškog društva, kolega novinar, ali i dopredsjednik, kako sam rekla, Davor Lončarić. Dobar dan. Dobar dan, lijep pozdrav tebi Helena, lijep pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije. Nije zaista jednostavno i lako voditi emisiju pred kolegom novinarom, jer kako sam i rekla, možete dati na kraju gostovanja i zaključnu ocjenu, ali evo nadam se da će ona biti pozitivna. Kao što sam najavila, svečani koncert, ali ipak bi nekako možda bilo zgodnije porazgovarati malo. Ne dolazite nam često iz Osijeka, evo ovdje u Vinkovce, pogotovo vi iz Paje Kolarića, pa evo da čujemo nekoliko riječi o društvu, što se radi, koje su aktivnosti, koliko članova, ipak je 61 godina rada iza vas. Tako je, Slavonsko tamburaško društvo Pajo Kolarić osnovano je 21. ožujka, ne sasvim slučajno, na prvi dan proljeća, davne 1954. godine. Prošle godine proslavilo je društvo okrugli jubilarni 60. rođendan velikim svečanim koncertom u Hrvatskom narodnom kazalištu, ali inače svake godine za rođendan društva se organizira i odavanje počasti velikom etnomuzikologu, skladatelju, utemeljitelju moderne, suvremene tamburaške glazbe u Hrvatskoj, Paji Kolariću, Osječaninu. I naravno slavi se rođendan prigodnim koncertom na kojim se na prvi dan proljeća uvijek pokaže ono najbolje što danas Paja Kolarić jest. U društvu danas djeluje, posebno me veseli, jer u odnosu na onaj moje gostovanje prošli put kad sam bio ovdje na Vinkovačkoj televiziji u istoj ovoj emisiji, danas nemamo samo jedan orkestar, nego dva orkestra. Zahvaljujući proslavi 60. obljetnice društva Pajo Kolarić, okupio se takozvani, mi smo ga nazvali radno, Pajo Reunion, jedan veliki orkestar s 50 članova u kojem su vrsni tamburaši koji su 80. i 90. godina svirali u našem tamburaškom društvu u orkestru, dakle neki od tamburaških instrumenata. Okupila se i ženska vokalna skupina Šokadija, koja je također dugi niz godina postojala, pa se jedno vrijeme ugasila, ponovno su djevojke oživjele, što bismo rekli, jako lijepo pjevaju. I tu su naravno ona naša tri segmenta koja imamo od uvijek, to je juniorski orkestar, odnosno dječji orkestar Paje Kolarića, tu je mješovita pjevačka skupina i tu je škola tambure. To su dakle te nekakve, sada nekakva naših pet dijelova Paje Kolarića, ili sekcija možemo reći. Posebno me raduje, evo što se nakon pauze koja je trajala nekoliko godina u društvo vratio kao voditelj ovoga velikog orkestra, odraslog, ajmo reći, profesor Dragutin Stivaničević, legenda hrvatske tamburaške glazbe, vrsni poznavatelj, pogotovo ove glazbe i skladbi koje su pisane za tamburaške orkestre, član brojnih žirija, mentor i sve naj o profesoru Stivaničeviću, pa ga evo pozdravljamo i ovom prigodom. I oni su se odlučili, dakle, prošle godine okupiti svi na jednom velikom svečanom koncertu na kojem je proslavljen taj 60. rođendan, ali evo, nakon tog koncerta nije opet nestao ovaj veliki orkestar, nego je nastavio raditi i ženska vokalna skupina Šokadija također nastavila raditi. U Šokadiji je 15 mladih žena, u orkestru ovom velikom je 35 članova, u dječjem orkestru je također 35 članova, pa je 35 članova i u mješovitoj pjevačkoj skupini. Već sada smo prešli brojku od 100 članova. Od 100, naravno. I tu je škola tambure, danas trenutačno 20 mladih, najmlađih generacija, dakle uzrasta 5. razred, 6. razred osnovne škole, kad djeca nauče note i žele svirati tamburu, dođu k nama u društvo, jer postoji i škola tambure koju vodi dirigentica Tihana Huber. Ona je inače i voditeljica i upravlja ovim malim dječjim ili juniorskim orkestrom. Kako je voditi tako jedno društvo, 120, koliko smo nabrojali za sada, ipak to je zasigurno veliki jedan broj ljudi koji
upravlja cjelokupnim društvom kako bi on bio tako vrstan kakav je. Tako je, tu nema puno mašta, ima jako puno rada, volonterskog naravno, jer svi koji smo u upravi Paje Kolarića smo volonteri. Najveći problem je naravno održavati prostorije u kojima mi boravimo, režijski troškovi su veliki, grad Osijek je naravno vlasnik prostora u kojem mi djelujemo, na tome im hvala, međutim novac koji se danas u društvu slijeva iz gradske blagajne Osječke i iz proračuna Osječko-baranjske županije koji su naši glavni uvijek sponzori, pokrovitelji, pomažu rad društva, su sve manji i manji, tako da je to, pa ja bih rekao, čak manje nego nedostatno za djelovanje ovakvog jednog velikog pogona. Ipak, dakle, imate tu i dva dirigenta i ovo mnoštvo djece i odraslih koje smo sada tu spomenuli. Brojni su programi. Mnoštvo je tu instrumenata koji su jako skupi. Dosta su i dotrajali, tako da ih treba redovito održavati, kupovati nove, obnavljati. Za sve to uistinu treba jedan ozbiljan novac. Treba minimalno za nekakav hladni pogon gotovo 150.000 kuna. Samo za hladni pogon, bez nekakvih velikih putovanja na kakva bi djeca trebala ići kako bi upoznali malo i druge krajeve i način kako se svira tambura u nekim drugim mjestima, ne samo ovdje kod nas na Slavonskom istoku. Nažalost, sponzora je također sve manje i manje. Ljudi nekako nemaju razumijevanja za kulturu, za ovaj vid kulture koji bi stvarno trebalo, po mom mišljenju, i u našim krajevima njegovati, kao i u cijeloj ovoj Panonskoj Hrvatskoj, gdje su se osnivali i osnivaju i postoje tamburaški orkestri. Inače, ima 100 orkestara tamburaških u Hrvatskoj, samo jedan je profesionalni, to onaj tamburaški orkestar Hrvatske radio televizije. Svi ostali su amaterski, uglavnom skoncentrirani u mjestima, gradovima u kojima postoje glazbene škole, dakle postoji i ovdje u Vinkovcima jedan tamburaški orkestar. U Osijeku trenutačno su 3 tamburaška orkestra, jedan je naš iz društva Pajo Kolarić, drugi je pri glazbenoj školi Franje Kuhača u Osijeku, a treći je orkestar tamburaške škole Batorek. Bila su nekada i 4 postave, čak i tamburaški orkestar Osječko-baranjske županije, koji se također zbog tih financijskih najviše problema, nažalost, ugasio. Kad pričamo, uvijek pravimo razliku u društvu Pajo Kolarić, dakle, mi nismo kulturno-umjetničko društvo, nego imamo 2 nekakve grane na kojima djelujemo. Jedno jest njegovanje orkestralne tamburaške glazbe. Dakle, čim spomenem da jedan orkestar ima 35 članova, to znači jako puno instrumenata, to nije svatovska zabava, jer tu se svira, dakle, sviraju se skladbe klasične, sviraju se skladbe posebno pisane za tamburaške orkestre. A druga stvar, druga grana na kojoj mi također djelujemo jest njegovanje tih običaja, kulture, tradicije, i to trenutačno radimo kroz tu mješovitu vokalnu skupinu, mješovitu pjevačku skupinu gdje su također odrasli ljudi i naravno da je logična stvar, tambura je instrument koji nije za simfonijski orkestar i naravno da je instrument koji prati sve ono čemu mi pričamo, a to je očuvanje ove naše baštine, folklora, tradicije kod nas, konkretno Slavonije i Baranje. Ima jedna zanimljivost, ja sam se isto šokirao da uz ovih 100 tamburaških orkestara po ovom našem panonskom dijelu Hrvatske, dakle i u Zagrebu i u Zagorju, imate tamburaških orkestara, naravno i u Austriji, Mađarskoj, Vojvodini, Bosni i Hercegovini također, ali me šokiralo da u Drnišu, recimo, postoji tamburaški orkestar i to je jedan jako kvalitetan, jako dobar tamburaški orkestar. To me ovako fasciniralo. Vjerujemo da ćemo ga jednom i čuti u ovim našim krajevima. Moguće, postoji evo i prilika. Početkom svibnja, 10. svibnja, se održava u Osijeku po 38. put Međunarodni festival Hrvatske tamburaške glazbe. To je jedna najveća smotra tamburaških orkestara iz Republike Hrvatske, to onih najkvalitetnijih i najboljih. Tako da evo, možete, prilika je tu, dođete u Osijek. Odlično. Ovo je zasigurno jedna pozivnica. Naravno, a i Pajo Kolarić, odnosno naše društvo, i Julije Njikoš, koji ga je prije 61 godinu osnovao, također je jedan od osnivača i pokretača Međunarodnog festivala Hrvatske tamburaške glazbe, što bude jako zanimljivo. Svaka godina u svibnju. Unatoč svim problemima, evo, koje smo sad naveli, a naročito onim financijskim, to ipak nije razlog da se ne održi svečani koncert. Zapravo to je i pravi povod, evo, vašeg dolaska u našu emisiju. Tako je. U subotu
u 19 sati u Dječjem kazalištu u Osijeku, Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Okupit će se dakle i naš veliki zbor, zbor odraslih. Mm-hmm. Biće tu i dječji zbor kojim ravna Tihana Huber. Kad je u pitanju ovaj zbor odraslih, u stvari orkestar odraslih koji vodi Dragutin Stivaničević, oni će izvesti jedan revijalni koncert na kojem će se izvoditi pjesme i skladbe nastale ili koje su prvi puta objavljene i izvedene na upravo tom Međunarodnom festivalu Hrvatske tamburaške glazbe, to u sklopu revijalne večeri koja se zvala Zvuci Panonije, koja je također ugašena negdje oko Domovinskog rata, a naš mladi mali orkestar i zbor će izvesti nešto ovako modernije stvari, pa se tu uvijek zna lijepo svirati na tamburama uz tamburaški orkestar i Oliverova Magdalena. Mm-hmm. I bude to. Publika dakle, voli u svakom slučaju. Publika voli i to je jako zanimljivo. Dakle, mi uz tamburaške instrumente izvodimo i dijela klasične glazbe. Naša članica umjetničkog odbora i dugogodišnja članica Paje je solistica Hrvatskog narodnog kazališta Jasna Komendanović, koja će vam krasno izvesti Conte Partiro i sve što treba. I uglavnom ljudi se znaju često iznenaditi kada čuju kako jedan tamburaški orkestar može izvesti ne samo ovo iz naše folklorne građe, dakle iz narodne baštine, što je dakle sasvim normalno i prirodno da tamburaški orkestri izvode, nego može izvoditi i klasična djela bilo koje vrste. Pomama za ulaznicama? Pa ulaznice su uvijek problem. Mi imamo u Osijeku dakle, za tu publiku još jedan koncert u isto vrijeme, čak i dosta blizu. Treba požuriti. Predstavlja li problem? Pa inače je uvijek to tako, sve nešto u posljednji trenutak se ljudi javljaju, traže ulaznice, pa onda se uvijek jave kad nekad, kad sve se ulaznice podijele ili pozivnice ili prodaju. Ima još nešto ulaznica, nisu čak ni skupe, 50 kuna koštaju, može se evo i na Facebook stranici recimo Paje Kolarića se može pogledati broj gdje se mogu, a moći će se gdje se mogu kupiti, a mogu se nabaviti na ulazu u kazalište. Kada koncert završi i zastorice spuste, što dalje? Tad počinje prava fešta. Mm-hmm. U smislu tog aftera, ali koji je uvijek redovita stvar nakon naših koncerta, dobre zabave i druženja prije svega, to je smisao, druženje najmlađih osječkih tamburaša i najstarijih osječkih tamburaša. To je bit cijele te priče i našeg ovog okupljanja, ali onda kreću i brige za upravu što kasnije, dakle mora se napraviti ove godine repertoar, odnosno program gdje ćemo sve nastupati ove godine. Najavili su nam kako bismo tijekom školskih praznika naš dječji orkestar trebali voditi u Bugarsku na jedan veliki festival etnoglazbe iz cijele jugoistočne Europe. To će biti dakle jedan i financijski težak, ali i u smislu organizacije i rada s djecom, težak posao. Vjerujemo da ćemo uspjeti to napraviti kako treba. Financirat će se inače sredstvima Europske unije preko jedne talijanske zaklade. Širimo se malo, idemo tako, prema Europi. Mi smo održali evo prošle subote i godišnju skupštinu. Ovog puta je bila i izborna skupština. Imamo novo vodstvo. Imamo novo vodstvo. Sve ovako mladi ljudi, ovako. U cvijetu mladosti, poput mene, na primjer. Denis Škugor, član jedne ekipe iz 80-ih godina koja je svirala u Paji Kolariću, inače danas građevinski poduzetnik, izabran je jednoglasno za predsjednika društva Pajo Kolarić. Danijela Šandor, moja kolegica sa Radio Osijeka, je tajnica društva. Zahvalili smo se i počasnim članovima i imenovali bivše predsjednika i tajnicu Antuna Žderića, koji je više od 20 godina vodio ovo društvo. I Vesna Mores, koja je, vjerovali ili ne, čak 37 godina bila vrijedna tajnica društva. To je stvarno nešto što je gotovo nevjerojatno. Dobre gotovo dakle, dosta vremena za naučiti svirati, htjeli, ne htjeli ili pjevati. Njima smo se zahvalili, oni su postali naši počasni članovi. Jedna dakle mlađa ekipa je došla tu, evo sam izabran i ja. I više zbog ovakvih priča medijskih, dolazim naravno sa HRT-a iz Osijeka.
i tu je Jean-Pierre Maričić, čovjek iz osječkog BIOS-a, koji zna kako se dovlače novci iz Europske unije za razne projekte, pa očekujemo da će biti tako, da će biti veća naklonost nekako europskih fondova prema nama i prema našoj tradiciji i prema našim instrumentima i objektu u kojem mi radimo. Da će biti više novaca, naravno. Sve te želje za vas imamo i mi, evo, želimo vam također i prepuno dječje kazalište, naravno, evo, puno uspjeha u radu, ali i novaca. Hvala lijepa i vjerujem da će uskoro biti i snimljena televizijska snimka nastati jednog božićnog koncerta koji je bio stvarno fantastičan. Na 6 mjesta smo ga održali oko Božića, dakle između Božića i Sveta tri kralja. Jedan je bio u Đakovačkoj katedrali, pa smo odlučili kako ćemo zabilježiti i napraviti snimku jednog takvog koncerta u kojem su zapravo baš svi nastupali. To je ovako bio jedan fenomenalni spektakl i baš mi je žao što kamere nisu već prije zabilježile to. Dopredsjedniče, puno vam hvala na vašem gostovanju. Hvala i vama. Dragi gledatelji, mi idemo pogledati priču koja govori o spuštanju zastora 9. Dorf festivala. Završen je 9. festival dokumentarnog rock filma u Vinkovcima. Za ovogodišnji Dorf znakovito je da je održan u 3 grada, u Vinkovcima, Vukovaru i Osijeku. Ove godine eksperiment izgleda uspio i uspjeli smo povezati 3 grada. Lokacija u centru znanja se pokazala kao pun pogodak i skrivene projekcije su bile zanimljive. Nadam se da je i filmski sadržaj, dakle ovaj program koji su posjetitelji mogli pogledati, zadovoljio očekivanja. Sa dječjim uzrastima smo nastavili ove edukativne radionice, gledali smo film Ljubav ili smrt i ja mislim da su Vinkovci u ovih 6 dana bili pravi filmski grad. Prikazano je ukupno 30 filmova iz 12 zemalja raspoređenih u 3 programa, regionalni, međunarodni i tajna povijest roka. Od 30 filmova, njih 18 u Hrvatskoj premijerno je prikazano, a održane su i 2 svjetske premijere. O ovakvoj vrsti događanja u malome gradu samo riječi hvale. Pa ove godine mi se čini da ima ono jako puno filmova, što u ovoj regionalnoj konkurenciji, što u stranoj konkurenciji. I vidim da je ove godine, mislim da prošle godine nije bilo u 3 grada, jel? Tako da, evo, drago mi je što to Toni ono tako dobro i zdušno radi, da to svake godine postaje sve veći i veći festival. I jako mi je drago ovoga što se brojnost filmova povećava. I nadam se da će tako nastaviti, da će dobiti podršku i lokalne, kulturne ono, vlasti i općenito ovaj, jer za ovakva manja mjesta, ja mislim da je to jedna od ono super stvari za malo nekako ono ponudu, pa čak i tu neku turističku ovaj ponudu malo ono dignuti. Žiri je jednoglasno odlučio da je najbolja filmska projekcija 9. Dorfa film Izgubljeno dugme autora Renata Tonkovića, Roberta Bubala i Marija Vukadina. Film Izgubljeno dugme je priča o pokojnom bubnjaru Bijelog dugmeta Goranu Ipi Ivandiću. To je jedna dramatična i tragična priča o čovjeku koji je, bez obzira koliko se na neki način malo znalo o njemu, dao možda i najveći pečat Bijelom dugmetu, zato što je imao tu nekakvu tragičnu putanju u svom životu. Dakle, s 20 godina kad je bio u naponu karijere, kad je svirao u najvećem rock sastavu svih vremena na ovim prostorima, završio u zatvoru zbog droge. Kasnije je imao ta lutanja nakon izlaska iz zatvora, vratio se u Bijelo dugme. Nakon raspada Bijelog dugmeta se zadužio i tragično skončao svoj život. Mi smo pokušali istražiti što se s njim zapravo zbivalo, znači sa članovima Bijelog dugmeta smo pričali, sa njegovim bivšim djevojkama, sa njegovim najboljim prijateljima i stvorili smo jedan mozaik i mislim da je to zapravo, ako ćemo gledati na ovim prostorima, zapravo najemotivnija rock priča s ovih prostora. S obzirom na ono da znamo da je Bijelo dugme bilo jedan od ono prvih najvećih domaćih rock bendova, onda su mnoge stvari prolazili prvi, pa tako i probleme s narkoticima. I zapravo to je ono čemu se u ovom filmu radi o Ipetu Ivandiću. I mislim da se radi o onom stvarno ono dramatičnom filmu i znamo kako je danas kad neko zaglavi sa 3 kile hašiša, možemo misliti kako je bilo 77. godine. I kao što su oni prvi puta radili neke stvari, tako i je ova ekipa filma zapravo napravila prvi puta cjelovitu priču o tom događaju, o svemu tome i mislim da to je jedan vrlo onako autentičan, topao ljudski film koji mnogima koji ne znaju tu zanimljivu priču može pokazati zapravo o čem se radilo. I ono što čini mi se jako bitno, osim te ekipe sugovornika, tu su Goran Bregović, Alen Slamović, Željko Bebek, svi, pa i Ranko Boban koji je tad bio hapšen, mislim da su iskoristili jako veliki broj autentičnih dokumentarnih snimaka Bijelog dugmeta, pogotovo sa Hajdučke česme, pa neke televizijske nastupe 75. 6. godine. Ovo je zapravo prvi puta da imamo nerezane pjesme dugmeta iz tih godina, što je ono arhivsko blago. Ne tako da mislim da sve zajedno će publika uživati.
Osim najboljeg filma, bilo je tu i posebnih priznanja žirija koja su pripala filmovima Sudar u dvorcu Arsena Oremovića, za koje kažu da je višeslojna priča koja osvaja svojom jednostavnošću i dubinom na prvo gledanje, te film Vrijeme za improvizaciju Tine Lešničar, u kojem je uvjerljivo snimljen prikaz mladih glazbenika u svijetu suvremenog džeza. Posebno priznanje dodijeljeno je filmu Morfin, Putovanje snova, autora Marka Šumana, a razlog dodjele Dorf nagrade je temeljiti prikaz karijere sastava Morfin i ritma kojim je iznesena tragična biografija ovog benda. Ovogodišnja nagrada za životno djelo pripala je Zdenku Franjiću, prvom nezavisnom izdavaču na ovim prostorima. Ja mislim da još nisam ni smjestan koliko mi znači. Vidit ću kroz neko vrijeme kad mi se slegnu svi utisci i tako. Ali drago mi je da sam ju dobio i posebno mi je drago kad znam od kojih ljudi sam i dobio. Organizatori ovog festivala još jedanput ističu zadovoljstvo učinjenim. Čini se da nezavisna scena u Hrvata još uvijek diše, a dokaz tome je i ovogodišnji Dorf. Posebno sam zadovoljan sa ovogodišnjim vizualom i sa identitetom festivala. Mislim da su i građani prepoznali i da je to put za 10. Dorf jako dobar. S Dorfa pak na nešto ozbiljnije teme. Hrvatsko društvo za neuroznanosti, Hrvatski institut za istraživanje mozga Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu 14. puta organiziraju Tjedan mozga, tijekom kojega će se od 16. do 22. ožujka održati niz stručnih predavanja o funkciji ljudskog mozga i očuvanju njegova zdravlja. A upravo o funkciji mozga te očuvanju njegova zdravlja razgovaramo s našim sljedećim gostom na telefonskoj liniji. Trebali bi imati profesora Medicinskog fakulteta u Zagrebu, doktora Gorana Ivkića, ujedno i neuroznanstvenika. Halo, dobar dan, čujemo li se? Dobar dan, čujemo se. Lijepi vam pozdrav, doktore. Evo, zahvala. Halo. Što ste pronašli vremena kako za nas, također i za naše gledatelje. Hvala vama na pozivu. Slušamo Tjedan mozga, nalazimo se upravo u tome tjednu. Koji je zapravo cilj Tjedna mozga? Cilj Tjedna mozga sve ove godine je u stvari popularizacija neuroznanosti, odnosno znanosti o mozgu i približavanje te discipline javnosti. Bitno je znati, za javnost je bitno znati što se u ovom trenutku u svijetu neuroznanosti zna, što se otkriva, koja se istraživanja poduzimaju i kako se to primjenjuje u kliničkoj praksi. Mi kad govorimo o kliničkoj praksi, neuroznanost u stvari daje dvije glavne discipline, a to je neurologija i psihijatrija. Tu još ima drugih područja koja se također potpadaju pod neuroznanost, kao što recimo psihologija, logopedija itd. Međutim, glavne bolesti koje opterećuju najvećim dijelom ekonomije i razvijenih zemalja, pa tako i Hrvatske, to su bolesti koje proizlaze iz psihologije, psihijatrije i neurologije. Ako uzmemo samo moždani udar kao najveći problem u neurologiji i, ajmo reći, jedan od najvećih uzroka smrtnosti općenito u zdravstvu, a sigurno najveći uzrok invaliditeta u zdravstvu, dakle vidimo o kakvom se problemu radi, znači problemu koji se tiče cijele obitelji i cijelog društva, između ostaloga. Ovogodišnji tjedan mozga, evo, bavit će se ulogom i položajem neuroznanosti u društvu, kako ste evo istaknuli, utjecaj mozga na ljudsku komunikaciju te moždanim udarom. Primjerice, što bismo istaknuli od ova tri nabrojane teme, nazovimo to tako? Primjerice, moždani udar, možemo reći da smo nekako svjedoci da sve veći broj mladih osoba upravo oboljeva od ove bolesti, pa također i od tumora mozga. Da, moždani udar je i dalje broj jedan problem u neurologiji. Najčešći razlog za moždani udar je ili začepljenje krvne žile ili prsnuće krvne žile, odnosno moždano krvarenje. Nakon toga neki dio mozga ostane oštećen, samim tim ostane oštećena funkcija i u principu imamo čovjeka koji ima veliki niz problema, disfunkcija, invaliditet i sl. Sam moždani udar, dakle, brzo nastaje, ali vrlo dugo mu traje liječenje, a praktični doživotno mu traje rehabilitacija. Sve veći broj mladih ljudi, to nam epidemiologa pokazuje, da li je to nekad bilo prije,
kad smo imali možda slabije podatke ili je to sad zbilja trend da je nešto više, ne znamo točno, ali je činjenica da je. Uzrok moždanog udara u stvari moramo tražiti u našem stilu života. Način ishrane, način na koji funkcioniramo, sve manje hodamo, sve više koristimo tehnološka sredstva s kojima praktički sve rješavamo iz jedne sobe, odnosno iz jednog prostora. Način ishrane je, jede se brzo, jede se hrana koja je velikim dijelom nezdrava, tempo općenito života je vrlo brz, stres je vrlo visok, hipertenzija, dijabetes i pušenje, dakle sve su to riziko faktori koje naši gledatelji vjerojatno većinom znaju, međutim znaju, ali ih ne doživljavaju ozbiljno dok su zdravi. I taj problem se u stvari kasnije nam vraća, dakle u ovim mlađim godinama, ajmo reći do nekih 40-ta godina, uglavnom stvaramo problem, a nakon toga problem se vraća nama. Možemo reći, znači, da još nije dovoljno razvijena svijest o ovome problemu, također evo kako bi se zaustavila recimo ta statistika. Nije, definitivno nije, i zato mi imamo tjedan mozga svake godine. I zato je tema moždani udar, na primjer, moždani udar možete gledati u principu slično kao i srčani udar. Znači srčani udar i moždani udar imaju slične mehanizme nastanka i oba su vrlo na visokom mjestu smrtnosti u zdravstvu. Dakle, koliko god da mi govorimo o tome, koliko god da mediji sudjeluju u tome, nije dovoljno, jer jednostavno ljudi se vrlo lako opuste u svom životu i prepuste se načinu života koji im diktira sadašnjost, i zbog toga u principu i sve ovo što sam prethodno spomenuo obično bude ono jednostavno nepokriveno. Dakle, mi ipak vidimo da je trend, ajmo reći takozvanog zdravog života, ipak je vidljiv. Ako gledate recimo, dosta mladih ljudi ide na fitness, odnosno u teretane, vozi bicikl. Dakle, dosta veliki broj mladih ljudi već sada u stvari shvaća da je potrebno razviti neke drugačije modele života. Dakle, dođu one srednje godine da u stvari već imaju naviku da žive na neki način zdravo. Tako je i po pitanju ishrane. Vidite i na televiziji da vrlo često gledamo različite emisije u kojima se govori o zdravoj kuhinji, na koji način se treba kuhati, što je zdravije, što nije zdravije. Dakle, toga prije ništa nismo imali. Imali smo eventualno nešto malo iz novina, međutim, danas je to puno prisutnije i to definitivno utječe na ljude. I definitivno ja vjerujem da će u budućnosti ipak malo popraviti sliku i popraviti statistiku što se tiče ovih bolesti. Pušenje također, dakle brojne kampanje koje govore o štetnosti pušenja, statistika sa pušenjem je vrlo jasna. Osim ovih vaskularnih bolesti, znači endovaskularnih kao što je srčani i moždani udar, na prvom mjestu imamo karcinome, znači različite oblike tumora koji se povećavaju, znači rizik se povećava sa pušenjem. Definitivno vidi se trend smanjenja pušača, ja to vidim recimo po studentima, dakle nekad prije jedno 20 godina kada je pauza recimo između predavanja, svi studenti koji bi izašli vani, dakle 80% ih je pušilo, danas kad izađete van u principu jako ih malo ima. Tako da ja osobno mislim da se ipak taj trend nešto malo poboljšava, tako da u budućnosti vjerujem da će ove sve naše kampanje, ova nastojanja ipak uroditi plodom. Možemo reći da su mnoge zemlje prepoznale značaj istraživanja mozga i naravno i financiraju ga samim time. Kakvo je stanje u Hrvatskoj? Da, to je, mnoge razvijene zemlje su shvatile u stvari da su im bolesti koje su uzrokovane bolešću živčanog sustava, dakle bilo psihijatrijske, bilo neurološke bolesti, da su veliki teret. Primjerice prije 4-5 godina, dakle 2010. godine, u Europi se godišnje trošilo 800 milijardi eura na sve moguće zdravstvene poremećaje vezane uz bolest živčanog sustava. Dakle, ne govorimo o drugim bolestima, o tumorima, o bolesti probavnog sustava. Samo znači, živčani. Samo živčani sustav je skoro koštao bilijun eura. To je bilo 2010. Onda možete zamisliti recimo koliko je sad. Dakle, sad je vjerojatno puno više. Hrvatska te podatke još nema, ali ako ćemo raditi aproksimaciju iz Europe i Amerike i drugih zemalja, dakle, isto je i kod nas. Međutim, kod nas je, znamo i sami kakva nam je otprilike ekonomija i kako nam stvari funkcioniraju, dakle, kod nas se još uvijek ne shvaća problem
koji sam upravo spomenuo. Dakle, da biste vi smanjili trošak zdravstva, da biste povećali zdravstveni, znači da bi poboljšali zdravstveni status stanovništva u ovoj zemlji, dakle vi morate neminovno ulagati. Kod nas je nažalost trend potpuno drugačiji. Ulaganje u neuroznanost su sve manje i manje. Dakle, svaka vlada, svako ministarstvo znanosti, dakle svaki novi ministar koji dođe, u principu kreše ulaganja u znanost. Dakle, evo recimo mogu reći samo po pitanju časopisa. Dakle, Hrvatska u ovom trenutku dobiva svega nekakvu jednu desetinu časopisa koje bi trebali imati, a za znanost je to presudno. Dakle, vi da biste mogli istraživati, vi morate čitati, morate pratiti svijet i vidjeti u stvari gdje se što istražuje, da to ne ponavljate, dakle da ispadnete smiješni. Primjerice, za cijelu Hrvatsku, ako biste htjeli, znači za sve fakultete, sve knjižnice, znači sve moguće časopise, ne samo iz medicine, nego iz svih znanstvenih disciplina, agronomije, elektrotehnike, arhitekture, svega, godišnje bi Hrvatsku to trebalo koštati svega 4 milijuna eura. Kada uzmete koliko košta Hrvatsku, dakle cijene mobitela, troškova, dužnosnika raznoraznih vladinih, nevladinih agencija i svega živoga što kod nas, dakle negdje oko 80-90 milijuna kuna ode za telefoniranja koja država, znači hrvatski građani, plaćaju iz svog proračuna. A hrvatski znanstvenici, dakle, ne mogu dobiti ni taj nekakav minimum s čim mogu početi. Da ne govorimo o projektima, da ne govorimo o tome, znači znanstvenik nije znanstvenik ukoliko nema projekt, ukoliko ne može nešto raditi, znači ako ne može kupiti reagense, ukoliko ne može istraživati, dakle, on je samo na papiru znanstvenik. Dakle, to je opet pitanje razvoja naše svijesti. Naravno, o svemu ovome vi razgovarate u okviru Tjedna mozga. Kakav je interes za sudjelovanjem? Vidimo, tu su uključena i sveučilišta. Dolaze li studenti, profesori? Ovako, znači Tjedan mozga, mi smo inicijatori. Dakle, Hrvatski institut za istraživanje mozga, odnosno Hrvatsko društvo za neuroznanost, je inicijator od početka. Međutim, osnovna poruka, odnosno osnovna naša misija je da cijela Hrvatska, odnosno cijela hrvatska medicina, pogotovo neurologija, psihijatrija i srodne djelatnosti, da sudjeluju u ovome. Dakle, ako vi pogledate aktivnosti Tjedna mozga u Hrvatskoj, onda ćete vidjeti da su vrlo aktivne društva u Osijeku, u Splitu, u Rijeci, u Zagrebu, ne samo Institut za mozak, nego tu su i druge ustanove kao što je Suvag, kao što je Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet i tako dalje. Dakle, misija je da svatko tko se bavi nekim oblikom neuroznanosti, bilo neurolog, bilo psihijatar, bilo gdje, pa i u Vinkovcima, u tih tjedan dana treba nešto poduzeti ili nešto, ili izaći javno, ili na televiziji nešto reći, ili održati koje javno predavanje, bilo moždanom udaru, u glavoboljama, o nekim psihijatrijskim problemima, o depresiji, demenciji, Alzheimeru, bilo čemu. Dakle, da prosvjećuju ljude. Znači, Tjedan mozga nije namijenjen nama primarno, znači da mi jedni drugi educiramo nego vama. U stvari, mediji da što više sudjeluju u tome i da javnost u stvari dobije recentne informacije što u ovom trenutku se radi i što možemo očekivati. Profesore Ivkić, ja vam se zahvaljujem evo što ste pronašli vremena kako za nas, tako i za naše gledatelje. Evo, nadamo se da smo svi nešto iz ovog vašeg razgovora, odnosno našeg, naučili. Puno vam hvala. Ja se nadam. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Hvala lijepa. Doviđenja. Doviđenja. Mi, dragi gledatelji, nastavljamo dalje. Donosimo priču članovi Vukovarskog ogranka inicijative 40 dana za život u pastoralnom centru Sveti Bono organizirali su javnu tribinu povodom obilježavanja polovice bdjenja za nerođeni život ispred Vukovarske bolnice. 40 dana za život naziv je ekumenske molitvene inicijative za nerođeni život. Inicijativa se sastoji od 40 dana molitve, posta i bdjenja ispred bolnice u kojima se obavljaju pobačaji. Svoj ogranak imaju i u Vukovaru, gdje su članovi organizirali molitveno bdjenje ispred Vukovarske bolnice za nerođeni život, odnosno protiv pobačaja. Mi smo organizirali večerašnju tribinu povodom polovice našeg bdjenja, znači ispred Vukovarske bolnice. Jako sam sretan i radostan što je ova inicijativa jako djelotvorna, kako u svijetu, tako u Hrvatskoj. To je isključivo molitvena, miroljubiva inicijativa za prekid pobačaja kako u našem društvu, tako i u svijetu. Samo ove korizme mi znamo za 6 spašenih dječjih života od pobačaja, s time da od prošle godine je također 6.
Uz Čaljkušića, voditelja nacionalne koordinacije ove inicijative, okupljenim Vukovarcima predavanje su održali voditelji srodne udruge Betlehem te dr. Anton Lisec, apologet braka i obitelji. Najdragocijenije Božje stvorenje što postoji, to je tek začeto ljudsko biće koje treba voljeti i poštivati. Ako čovjeka ne poštujemo, a što je onda ostalo više za poštivanje? A čovjek je ugrožen dok se ne rodi, najviše dok se još nije usadio niti u maternicu. Znači, sve vrste antibebi pilula i drugih hormona protiv rađanja ili antihormona protiv rađanja, sve vrste spirala, postkoitalna sredstva, znači što god su izmislili u tom smislu hormona, antihormona ili spirala, sve ima ubojstven učinak, začme se dijete, dok žena najčešće ne zna da je trudna, ne da mu da se usadi u maternicu i ono umire. Zatim masovno ubijaju tu dječicu kao točkica koja se nisu sadla u maternicu preko raznih postupaka povezanih s oplodnjom prveti, tako da se rodi manje od 5% začete djece. Samo u jednoj zagrebačkoj bolnici, to sam na katoličkom radiju slušao, imate 18.000 žive smrznute djece u frižderu, što su im ostala, a ne znaju s njima šta da rade, a još više su ih ubili. I zatim mnoga djeca ginu još i zbog raznih upala u maternici ili u jajovodima, koje se prenose, znači zaraze, i preko grešnog sredstva prezervativa. Znači, to je direktna jedna veza bludnih grijeha sa ili neplodnošću ili sa smrću te djece tako male. Kroz svoje publikacije i predavanja Lisec kao inicijativa 40 dana za život priznaju samo takozvanu Billingsovu metodu. Mi sad govorimo da je to čovjek, da ga treba voliti, beba je beba, bila velika ili mala, uvijek postoji rješenje bez grijeha, kontracepcija nije rješenje, ni umjetna oplodnja, ni ubistvo, plodni neplodni dani, prirodna metoda Billings, to se u crkvi uči na tečaju priprave za brak, to je pouzdano nepravilnim ciklusima. Lisec je među ostalim rekao da kada je riječ o ovoj temi, mediji provociraju svojim pitanjima. Inicijativa 40 dana za život krenula je 2004. iz Teksasa, odakle se proširila na druge države i gradove. I pred kraj naše emisije imamo jedan kratki info blok. Iz udruge Franak pozivaju sve na javnu tribinu za građane, a koja će biti upriličena večeras u Vinkovačkoj gradskoj vijećnici s početkom u 18 sati. Svrha tribine je pojašnjenje i prezentacija svih modela rješenja koja imaju članovi udruge, a vezane za aktualne pregovore. Pravo izjašnjavanja imati će članovi udruge Franak, a oni koji to još nisu svakako će moći postati, poručuju iz udruge, te napominju da je na tribinu potrebno ponijeti osobni identifikacijski broj te kopiju ugovora o kreditu. Osim udruge Franak imamo još jednu informaciju koja kaže da je koncert priznatog tenora Ive Gamulina Đanija koji se trebao održati u petak, točnije sutra 20. ožujka u Vinkovcima u prostoru gradskog kazališta Joza Ivakić prebačen na novi termin te će se održati u nedjelju 12.4.2015. godine u 20 sati. Naravno, obavijest svima onima koji su kupili ulaznice za navedeni koncert da će one također biti valjane za novi termin koncerta te ih nije potrebno zamjenjivati. Naravno, i na samome kraju moramo povodom blagdana Svetoga Josipa, zaštitnika Hrvatske i zaštitnika obitelji, svima vama koji nosite njegovo ime, čestitati imendan i naravno sretan dan svima očevima. Naravno, Hrvatska kao i nekoliko europskih zemalja upravo na ovaj dan obilježava Dan očeva. I za sami kraj naše emisije tu oko nas ostavili smo spot Doline blagoslova, ekumenskih, pjesničkih i glazbenih susreta koji se jednom u dva mjeseca održavaju u hotelu Love. Mi vam želimo ugodan vikend koji nam se polako bliži. Naravno, želimo da i dalje ostanete uz program Vinkovačke televizije jer ono što slijedi je u 17 sati Krešimir Kartelo i njegova politika i istina. Naravno, tu je u 18 sati i 15 minuta Vukovarski mozaik, a potom naravno naša informativa u 19 sati Dnevnik Vinkovačke televizije. Svakako ostanite s nama, a mi se vidimo već sljedeći tjedan. Doviđenja.
Isus Krista imam ja, on je sve za mene. Samo njega trebam ja, on je za men sve. Mudrost, rada, sila, sva, svetinja moja baza. Moju dušu on tješi, on je sve za mene.